Poštovani gledatelji, pred vama su najnovije Kroinfo vijesti za 16. ožujka. Vodstvo vojvođanskih Hrvata pozdravilo je susret premijera Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Srpskog narodnog vijeća Milorada Pupovca i zapitalo se kako to da takvu vrstu pozornosti prema Hrvatima u Vojvodini ne pokazuju ni vlada Hrvatske ni Srbije. Predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov kaže da je i ovoga puta Srbija pokazala što znači sustavni i djelatni interes za srpsku zajednicu u Hrvatskoj. Žigmanov objašnjava da takav odnos, nažalost, izostaje kada je riječ u Hrvatskoj spram Hrvata u Srbiji. Pogotovo imajući u vidu da su Hrvati iz Vojvodine još prije mjesec dana poslali jasne poruke kako žele biti primljeni od predstavnika novih vlasti u Republici Hrvatskoj. S druge strane, dodao je vodstvo Hrvatske zajednice, voljelo bi da je Aleksandar Vučić očitovao sličan interes i za građane svoje države koji su hrvatske nacionalnosti. Kako navodi Žigmanov, od 2012. kada je postao predsjednik srbijanske vlade, Aleksandar Vučić se nijednom nije sastao s predstavnicima Hrvatske zajednice u Srbiji. Istodobno, Srpska napredna stranka, čiji je predsjednik Vučić, ima i tekako razvijenu komunikaciju s Bunjevcima, ne Hrvatima, koji ovih dana doživljava svoj vrhunac predizbornim koaliranjem s političkom strankom, koja niječe pripadnost Bunjevaca hrvatskom narodu, zaključuje predsjednik DSHV-a. Agencija za privredne registre Republike Srbije odbacila registraciju Hrvatskog građanskog saveza. U rješenju objavljenom na sajtu agencije navodi se da se odbacuje jedinstvena registracija prijave Hrvatskog građanskog saveza, jer je utvrđeno da nisu ispunjeni uvjeti iz člana 14 Zakona o postupku registracije u Agenciji za privredne registre. Precizirano je među ostalim da dostavljeni osnivački akt udruge ne sadrži potpise svih navedenih osnivača udruge, odnosno da nije potpisan od strane osnivača Tomislava Stantića. U rješenju koje je objavljeno 7. ožujka, agencija je dala rok od 30 dana da se ispune kriteriji za registraciju HGS-a kako bi ona bila prihvaćena. U HGS-u, kako prenose mediji na Hrvatskom u Vojvodini, nisu željeli ovo komentirati. Na novinarski upit odgovoreno je samo da HGS ne ide na izbore, a da je proces registracije u tijeku. Osnivačka skupština HGS-a održana je 27. veljače na Paliću. U Subotičkoj biskupiji je u tijeku biskupska konferencija na kojoj je predstavljen novi apostolski nuncij u Republici Srbiji, monsignor Luciano Suriani. Tim povodom je jučer u katedralu hodočastilo oko 1500 vjernika iz svih krajeva Subotičke biskupije, te je nuncij skupa s biskupima Međunarodne biskupske konferencije Svetog Ćirila i Metoda i prisutnim svećenicima slavio svetu misu. Nadbiskup Luciano Suriani, titularni nadbiskup Amiterna, imenovan je za novog apostolskog nuncija za Srbiju sa sjedištem u Beogradu, kako je objavljeno na zvaničnom sajtu Svete Stolice. 30. po redu redovita sjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća bit će održana u petak 18. ožujka u sjedištu HNV-a Preradovićeva 13 početkom u 17 sati. Na dnevnom redu sjednice među ostalim je prijedlog odluke o usvajanju izvješća revizora o prihodima i rashodima Hrvatskog nacionalnog vijeća za 2015. godinu, te prijedlog odluke o davanju mišljenja na prijedlog odluke o broju mjesta za upis učenika u prvi razred srednjih škola na teritoriju AP Vojvodine u školskoj 2016-2017. godini. U tijeku je natjecanje učenika koji sudjeluju u kvizu za poticanje čitanja Čitam i skitam, koji već 8. godinu organizira Subotička gradska knjižnica. Kviz se organizira za učenike osnovnih škola sa željom da kod djece razvije i učvrsti čitateljske navike, obogati jezičku kulturu, potakne i maštu i razvije inteligenciju. Akcija se provodi na srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku uz suvremeni pristup knjizi i čitanju. Uputom za sudjelovanje u kvizu nalazi se na internetskoj stranici www.subiblioteka.rs. Ukoliko netko nije član gradske knjižnice, može se učlaniti tijekom trajanja kviza po promotivnoj cijeni od 300 dinara, a upitnici se šalju najkasnije do 31. ožujka.
Sutra u društveno-političkoj emisiji Motrišta, koja se emituje na Jueko televiziji od 22 sata i 30 minuta, možete pogledati razgovor s Nelom Tonković, direktoricom Suvremene galerije u Subotici. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve za danas u Kroinfo vijestima. Hvala na pozornosti.